Kad sam ovdje u dvorani najbolje. Pa danas je jako bitno biti tjelesno aktivno s obzirom da sve veći broj imamo pretilih osoba, a tu spadaju i djeca, nažalost. I jako je bitan segment, pogotovo u dječjem razvoju, da su tjelesno aktivna i da se bave sportom što je više moguće. To bi utjecalo i na njihovo mentalno zdravlje, na socijalno zdravlje, na psihomotoričko zdravlje i tako dalje. Dakle, djeca su danas jako malo aktivna, puno su više na telefonima, na iPadima i tako dalje i jednostavno sve manje se kreću u parkovima, na igralištima, u dvoranama i to jednostavno ne vodi ka dobrome i to je jednostavno i vidljivo iz odraslih i kod odraslih osoba, na kraju krajeva koji bi trebali biti primjer toj djeci, a sve su manje aktivni, posebno u Hrvatskoj je to tako, dosta drastičan broj tjelesno neaktivnih osoba i to sve jednako i jako utječe na što mentalno zdravlje osoba, što socijalno zdravlje osoba, a onda i na kraju krajeva i na općeniti zdravstveni status cijele osobe. Iznimno bitan. Jedan od najbitnijih segmenata u školi, vjerojatno. Zašto? Djeca sve više opet sjede doma, sjede pred kompjuterima, odnosno pred računalima, sjede pred mobitelima, cjelodnevni život im je sveden na sjedanje i malo se kreću i jedino mjesto zapravo gdje bi oni mogli biti tjelesno aktivni je zapravo dvorana ili nekakav park, igrališta i tako dalje. Iznimno je bitno da su djeca tjelesno aktivna, iznimno je bitan taj tjelesni odgoj u školama kod djece, jer na neki način djeca kada su tjelesno aktivna jako puno i puno brže i kvalitetnije i uče ostale stvari i jednostavno imamo cjelokupan razvoj djeteta i mentalnog zdravlja, po pitanju mentalnog zdravlja i po pitanju socijalnog zdravlja i po pitanju opet tog cjelokupnog zdravstvenog statusa. Apsolutno. Od malih nogu sudjelujem u školskim sportskim natjecanjima, a i u vanškolskim aktivnostima. Što se tiče školskih sportskih natjecanja, iznimno su bitan segment u dječjem razvoju. Stječu se velika prijateljstva, stječu se velika znanja, motorička, funkcionalna, kognitivna i jednostavno djeca se međusobno povezuju se i među školama, povezuju se unutar samih razreda, među razredima i to je jedan od možda i najbitnijih segmenata u školama, to međusobno povezivanje i učenje možda međusobno od jednih od drugih, gdje jednostavno na neki način povezuje se odnosno i dobiva se taj segment društvenog, socijalnog, društvenog statusa, gdje jednostavno djeca, kažem, jako napreduju po pitanju učenja nekakvih vještina, a to je onda na kraju krajeva i jedan od najbitnijih segmenata da ste cjelokupna nekako osoba u tom cijelom razvoju. Profesor Žufić. Osjećam se po njegovim izrazima kojekakvim i po tome što je bio iskreno jako je puno davao sebe u taj školski sport i jako je puno utjecao na sve nas, na velik broj djece i zbog njega smo se na neki način svi povezali sa nekakvim sportskim klubovima u smislu vanškolske aktivnosti i to je na neki način ostavilo dubok trag u meni, s obzirom da sam se bavio i 13 godina nogometom. Sad sam i nastavio dalje u tim trenerskim vodama, na fakultetu radim, koji je povezan sa sportom, tako da imao iznimno velik utjecaj na mene, ne samo na razvoj po pitanju razvoja sporta, nego i po pitanju mene kao cjelovite osobe. Nogomet. Naravno.
Three.